Još jedni regionalni i lokalni izbori u našoj zemlji su dovršeni. U samome startu doista želim zahvaliti svim građanima koji su se odazvali ovim izborima i u drugom krugu odabrali gradonačelnike, načelnike i župana Istarske županije. U samome startu koristim priliku čestitati svim novo izabranim gradonačelnicima i načelnicima, a želim isto tako uputiti i čestitke mom protukandidatu na ostvarenom rezultatu. Građani su rekli svoje. Ja ću svoj mandat kao predsjednik stranke staviti na raspolaganje mom predsjedništvu. Analizirat ćemo detaljno i prvi i drugi krug lokalnih izbora. Međutim, kao što sam rekao, kampanja je završila. Na nama je sada krenemo raditi i rješavati one životne probleme naših sugrađana. Definitivno bit ću župan koji spaja, koji povezuje i kao do sada svim srcem borit ću se 100% za Istru. Želim još jednom doista zahvaliti svim građanima na ukazanom povjerenju kako u prvome, tako i u drugom krugu ovih regionalnih i lokalnih izbora. Grazie di cuore. Evo, dobro večer svima, buongiorno a tutti. Ja se ovom prilikom želim zahvaliti svim našim građanima koji su izašli na glasovanje danas i želim čestitati naravno gradonačelniku novom, gradonačelniku grada Pule, Filipu Zoričiću, s obzirom da je on dobio veći broj glasova. Koristim također i priliku da se zahvalim svim onima koji su glasali za mene na ovim izborima. Moja kampanja je od početka bila pozitivna i afirmativna i sigurna sam da ćemo i dalje raditi na tome da učinimo grad boljim i ljepšim mjestom za život i rad. Hvala. Evo, može kratko pitanje za vas. Evo, jeste li očekivali ovakve rezultate i da je doživio popriličan potop na ovim izborima? I vi ste pobijedili za ono nekoliko desetaka glasova. Kao što sam rekao, građani su rekli svoje. Naši kolege gradonačelnici u prvom krugu su ostvarili kvalitetan rezultat. Imamo većinu u županijskoj skupštini, što će normalno omogućiti jednostavnije funkcioniranje same županije, ali, kažem još jednom, itekako ćemo detaljno izanalizirati rezultate ovih lokalnih izbora i nakon toga će stranačka tijela donijeti svoje zaključke. Je li ovo kraj dominacije IDS-a? Pa gledajte, IDS uživa povjerenje većine građana Istarske županije, to je dokazano, kako u prvome krugu, tako i u drugome krugu. Sigurno da smo kao stranka već dugi niz godina u prilici upravljati najrazvijenijom hrvatskom regijom i sigurno da svi skupa i svakih izbora, pa tako i ovih izbora, moramo izvući određene pouke. 30% ljudi je samo izašlo na izbore, to baš i nije većina građana. Pa sigurno da je puno teže motivirati građane da se odazovu izborima u onim sredinama gdje je u prvom krugu odabran općinski načelnik ili gradonačelnik. Dakle, vidimo da je razlika u izlaznosti sigurno u onim sredinama gdje je načelnik, odnosno gradonačelnik odabran u prvom krugu bila niža. Međutim, izbori su festival demokracije, svaki građanin ima pravo iskoristiti svoje biračko pravo, ali i ispuniti građansku dužnost. Vama se dogodilo da i sa manjim brojem izlaska, zapravo čak u prvom krugu, ja se pričam što vas ne gledam, ja snimam, čak i u prvom krugu je bilo standardno koliko ljudi izlaze na izbori, toliko malo ljudi, sa njih 38 do 40% ste vi dobili toliko malo glasova. Što bi u toj matematici moglo biti pogrešno? Recimo vaše matematike. Nije stvar matematike, mi jednostavno imamo takav izborni zakon, dakle, građani nisu obvezni odazvati se na birališta za razliku od nekih drugih zemalja i sigurno je stvar u samoj motivaciji građana, što smo radili cijelo vrijeme kampanje, dakle pokušali isključivo afirmativnom kampanjom motivirati građane da iskoriste svoje biračko pravo. Dobro, problem je tih, ja se ispričavam, želim još jedno pitanje pa vas neću više gnjaviti, problem je tih stranačkih programa. Većinu stranačkih programa i birača koji su u stvari danas više nismo sigurni da li se odlučuju za osobe, da li se odlučuju za program, da li žele podržati nekakvu viziju i sve zajedno. Što je dominantno u tom možda, koji bi mogao biti dominantan razlog da građani ne prepoznaju recimo politički program IDS-a? Ili mislim, prepoznaju ga li djelomično?
Pa kažem još jednom, IDS je ostvario rezultat gdje ima većinu u županijskoj skupštini, dakle dobili smo najveći broj glasova u svih 10 istarskih gradova i u 29 od 31 istarske općine. Mislim da to jako puno govori, ali gledajte, vremena se mijenjaju, nismo bili navikli niti na korona krizu, nismo mogli voditi kampanju i motivirati građane kao što smo to činili prijašnjih izbornih ciklusa, da li 2017, 13, 9 ili 2005, da ne nabrajam dalje. Sigurno da se jedan dobar dio i same promocije preselio na društvene mreže, ali gledajte, kažem još jednom, moramo svi skupa sjesti nakon izbora, izanalizirati sve brojeve, sve rezultate i nakon toga donijeti zaključke. Suradnje na lokalnom nivou tim lokalnim gradskim vijećima gdje ste izgubili, kako planirate, tako je sad možda zeleno pitanje, samo da iskoristim priliku. Pa svaki naš vijećnik sigurno će podržati sve one programe koji idu na dobrobit svojih sugrađana. To je jedina logika. Kao što sam rekao, ja kao župan definitivno ću biti i župan koji gradi mostove i koji spaja. Dakle, neovisno o bilo kakvom stranačkom predznaku, institucionalna suradnja mora funkcionirati kako na razini općina, tako na razini gradova, na razini županije i normalno prema ministarstvima, odnosno državnim tijelima. Ta suradnja, institucija naprosto mora postojati. Ispričavam se, matematika koju ste rekli je važila za prvi krug i odnosila se na listu IDS-a za županijsku skupštinu, međutim što se tiče izbora za župana i za gradonačelnika u ovom drugom krugu nije bilo tako. Kako komentirate ovo što se dogodilo u Puli gdje je vaš protokandidat zapravo napravio ogromnu razliku odnosno na vas koji ste 15 godina vodili grad? Pa čestito sam dakle na rezultatu i mom protokandidatu kao i svim kolegama koji su ostali gradonačelnici, gradonačelnica grada Pazina, odnosno načelnici naših istarskih općina. I kažem još jednom, treba napraviti detaljne analize i izvući pouke. Rekli ste da ćete staviti mandat na raspolaganje, kada ćemo sa stranke raspraviti o tome? Uskoro. To znači za 7 dana, 5 dana? Pa mislim tijekom ovoga tjedna. Hvala vam lijepo još jednom. Ali se može li kratak intervju? Može. Može.